Dobro večer, poštovani gledatelji. U večerašnjoj ćemo emisiji otvoriti temu dekriminalizacije ustaštva. I to iz razloga što je to jedna svojevrsna intelektualna duhovna toljaga kojom se onemogućuje ravnopravna rasprava o našoj povijesti, ali prije svega koja onemogućuje onu Tuđmanovu ideju hrvatske pomirbe. Jer kako pomiriti nešto što je legalno i nešto što je protuzakonito? Evo, to je okvir večerašnje teme, a moji gosti su povjesničar iz Hrvatskog instituta za povijest Mario Jareb, koji se inače bavio temama iz NDH, iz Drugog svjetskog rata, i predsjednik Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta, gospodin Zvonimir Šeparović. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Gospodin Šeparović, dakle, nekoliko je rezolucija Vijeća Europe koje su osudile totalitarne režime. Međutim, u Hrvatskoj je osuđen samo jedan totalitarni režim, drugi je možda, znači taj NDH-zijski, drugi komunistički je možda na nekoj deklarativnoj razini dobio nekakvu osudu, međutim, njega zakon ne sankcionira ni na koji način. Kako objasniti tu situaciju? Ta situacija je apsurdna. Nama je Sveti Otac Papa Ivan Pavao II. Poručio svijetu i nama da su tri velika zla 20. stoljeća, fašizam, nacizam i komunizam. Postkomunističke zemlje su u pravilu osudile totalitarizam komunističke ere, sve osim Slovenije i Hrvatske. Čak i Srbija ima jedan zakon koji je deklarativan. Ono što se nama nameće, to je svijet je osudio totalitarizam, svijet je proglasio komunizam totalitarnim, pokazao je sve njegove elemente po kojima je totalitarni. Ubojstva, koncentracijske logore, zatim nema slobode mišljenja i tako dalje. To je ono što je u posebnoj rezoluciji 1841 iz 2006. Gospodin Jareb, recite, kako objasniti tu situaciju da je u Hrvatskoj jedan totalitarizam ilegalan, a drugi je legalan? Pa, nije lako razumjeti, ali postoje razlozi zbog toga. Znamo svi da je nakon sloma jednoga, dakle, ustaškog režima ili nezavisne države Hrvatske 45. godine, nas uslijedilo pola stoljeća, gotovo pola stoljeća vlasti pobjednika u Drugom svjetskom ratu, koji su izgradili vlastiti totalitarni sustav, i s obzirom da 90. godine došlo do mirnog prelaska vlasti, dakle, te strukture su, može se reći, preživjele sa svojim, dakle, tako nazovemo, sustavom vrijednosti, strukturama moći u hrvatskom društvu, koje su onda nastavljale tu svoju priču iz 1945. godine, odnosno iz Drugog svjetskog rata, u medijima, u znanosti, u kulturi, gospodarstvu, gdje god hoćete, i jednostavno nije bilo prilike ili nije bilo mogućnosti da onda dođe i do osude toga drugog totalitarnog sustava. Dobro, recite, kada bi na neki način se određivali prema ta dva totalitarizma, da li možemo raditi gradaciju da je jedan bolji, lošiji, ili da je jedan bio više zločinački, drugi manje zločinački? Da li se tu uopće može takva gradacija raditi? To sada priča veće ili manje zlo, no jedan i drugi sustav su, dakle, temeljili se na tim totalitarnim postavkama, gdje je cijelo društvo trebalo biti obuhvaćeno strogim nadzorom, strogim, da tako kažem, sljedbeništvom prema tom političkom procesu i društvu koji je to vodio. Ono što je najgore, dakle, ovo što je profesor rekao, nedostatak, dakle, sloboda mišljenja, nepostojanje bilo kakve oporbe, ono što je najgore, u ime održavanja te vlasti ili nametanja svojih pogleda, išlo se na represiju, torturu i, da kako, ubijanje svih mogućih, ne samo stvarnih, nego i mogućih. Gospodin Šeparović, imali smo malih tonskih problema, nadam se da je sada sve u redu. Dobro, ja se nadam. Vaše pitanje, vratimo se na njega, se može postaviti, i to s razlogom, i neočekivani rezultat. Jedan Francuz, Monsieur Courtois, napisao je Crnu knjigu komunizma. On je 20. stoljeće obilježio sa 200 milijuna ubijenih, pri čemu je komunizmu pripisano 100 milijuna. Dakle, više nego oba ova izma, nacizma i fašizma. Prema tome,
može se na naše iznenađenje prema onome što vlada kod nas zaključiti da je komunizam bio totalitaran na najgrublji mogući način. U Hrvatskoj je ubijeno 655 ili 6 svećenika, biskupa, časnih sestara i tako dalje, što je primjer kojega drugi nemaju. Slovačka ima 16, što nije malo, jedan je previše, ali kod nas su 4 biskupa ubijena, 650 ljudi. To je ogroman broj. Ta netolerantnost prema crkvi je jedan od oblika totalitarizma. Dobro, zašto se likvidacije komunističkog režima nazivaju pogreškama, a likvidacije Pavelićevog režima zločinima? Pa to je tipičan obranački stav. To je ono što je učinila Vesna Pusić i neki drugi. Ona kaže, na Blajburgu su neki ubijeni, greška je bila što nije bilo osude, ali su bili krivi. Dakle, oni misle bili su krivi, trebalo ih je ubiti, ali možda fali ipak taj formalni proces. Na Okružnom sudu u Zagrebu bio je jedan sudac za kojega sam ja pitao, pa kako to da je bio sam vježbenik, pitam jednog starijeg kolegu, kako to da je ovaj naš kolega tako nervozan? Hej, kolega, da ste vi na tekućoj vrpci izricali smrtne kazne i vi biste bili nervozni. Dakle, totalitarizam je strašan, on je totalan, on je najgori što može biti, komunistički je bio gori od ostalih. Gospodin Jareb, kada pogledamo dakle, situaciju koja se dogodila od 45. na ovamo, pa ovo što sam rekao, dakle, da se zločini komunizma gledaju kao pogreške, zločini Pavelićevog režima kao zločini. Kada bi išli objašnjavati cijeli taj pogled na našu noviju povijest, odmah se kaže da se radi o pokušaju revizije, revizionizma povijesti. Međutim, ono što povjesničari rade jest istraživanje. Svako istraživanje jest nova revizija. Koliko je, dakle, ova povijest modernog, novijeg doba, koju mi znademo, barem ova službena, povijest koja realno opisuje ono što se događalo od 41. pa možda i do današnjih dana? Tu treba razvojiti dvije stvari. Dakle, ono što, nažalost, u javnosti često puta nije prisutno, to su brojni znanstveni radovi koji se temelje na izvornom gradivu koji po svim pravilima, dakle, povijesne struke obrađuju to razdoblje. I s druge strane imate jednu medijsku sliku ili nekakvu publicističku sliku koja često puta nije utemeljena na povijesnim izvorima nego na političkim ili nekakvim ideološkim pogledima autora toga. To, nažalost, prevladava u hrvatskoj javnosti i onda se stječe dojam, dakle, da se ili ništa ne istražuje, da se ništa ne zna. Nažalost, povjesničari često puta ili nisu vični medijima ili nemaju mogućnosti doći u prvi plan koji se bave, dakle, na ozbiljan način znanstvenim istraživanjem, tako da se stječe dojam da je puno toga ili nepoznatoga ili da stvari nisu sagledane. Postoje kult ličnosti i u Jugoslaviji prema Titu i za vrijeme NDH prema Paveliću. Kada bi usporedili ta dva kulta ličnosti, koje su sličnosti i koje razlike? Pa vrlo su slični. Oni imaju, to politolozi vole isticati, neke kvazi religijske komponente. Dakle, taj vođa je kao neka vrsta, da pojednostavim rječnik, vrhovnog božanstva, dakle, Bog koji hoda po zemlji, njegovi sljedbenici su zapravo vjernici na neki način. To je jedna od sličnosti. Onda je upravo izgradnja tog kulta ličnosti. Dakle, to više nije političar koji je to neko vodeće položaje. To je sve prisutni, sve mogući vođa koji zapravo je tu ne samo za svoj narod, nego i umjesto svoga naroda i sve se čini ili sve se radi u njegovo ime i njegova je uvijek zadnja, njegovo mišljenje se ne smije dovoditi u pitanje. Ako ga dovedete, onda ste na vrlo opasnom terenu. To su, recimo, neki aspekti. Da. Sad ćemo pogledati kako je izgledao kult ličnosti Tita za vrijeme Jugoslavije,
Kasnije ćemo vidjeti kako je izgledao kult ličnosti Pavelića. Pa molim režiju prilog broj 1. Voljeni druže Tito, mi govorimo jezikom i srcem tvojim. Ovu zemlju i ovaj narod ništa ne može slomiti. Ni danas, ni sutra, nikada. Živeo nam, dragi druže Tito. Živeo i živeli uvek zajedno još puno proleća našeg rada i života. I svi kao jedno čestitamo ti tvoj 87. rođendan. Veličanstven, uzbudljiv i radostan trenutak. Zaglušujući aplauzi i pokliči, prosto zapljuskuju centralnu ložu. Teško je zaista naći prave reči koje bi mogle da iskažu svu tu ogromnu ljubav, poštovanje i zahvalnost koji struje stadionom Jugoslovenske narodne armije. Dakle, svu tu ljubav i zahvalnost koja struji stadionom Jugoslovenske narodne armije. Sjećate se ovih dana? Sjećamo se. Pri čemu ste, pošto je ovdje bio 87. rođendan, da ste išli malo dalje, našli biste da štafetu posmrti Tita, dakle i posmrtno kult vrijedi, prima Goran Radman. To je onaj koji će postati direktor televizije u toj komunističkoj Jugoslaviji, Zagrebačke, a onda će dobrotom i odlukom Milanovića i njegovih postati šefom Radmanovizije, ova koja je vedila i oblačila zadnjih 4-5 godina. Meni je drago da je Hrvatsko nacionalno etičko sudište podiglo optužnicu i objavilo da traži uklanjanje Gorana Radmana iz te njegove pozicije, dominantne televizijske, svjetonazorske televizije, i on je nekoliko dana poslije toga stvarno smijenjen. Mi ne pretendiramo da je to posljedica naše odluke, ali je činjenica da više nije tamo. On je prošlost, barem za sada možemo reći. Da. Ali što kažete dakle o kultu Tita? Evo, tu smo vidjeli kako je to izgledalo. Kult Tita je bio, to je Mao Tse-tung, to je Stalin, to je tipično je za totalitarni sistem, sustav, da je jednopartijski, jednomišljeni, da je jedna ličnost dominantna i da ga drži. Ta osoba uvijek u pravilu ima diktatorske ovlasti, to je bilo i kod nas. On je bio doživotni, on je bio nepovrediv, nema kritike. Za najmanju kritiku se išlo na Goli otok i u Lepoglavu i gdje li već. To je ta zaštita toga kulta ličnosti svim sredstvima, uključivo represivnim. On je dio zaštićenog, to je zaštićeni medij, zaštićena ličnost, istaknuta ličnost koja dominira, koja je nedodirljiva i koja vodi cijeli totalitarni sustav. On je vrlo značajan za nas. To što je imao bijele rukavice, to što ga je svijet prihvaćao posebno nesvrstani, to što ga je Amerika pomagala jer je protuslovio Rusiji, to su druge stvari. Pa onda se dođe do toga da je nikad nikome na pogreb nije došlo toliko ljudi. To je zapravo jedna projekcija, jedan događaj koji se zbio u svijetu koji je takav kakav je. Ali zagovornici Tita navode upravo taj sprovod kao jedan spektakl politički. Međutim, koja je bila korist od tog sprovoda? Šta je Jugoslavija, kako je korist imala od tog sprovoda? Možda godinu dana kasnije, čak i kraće, 8 mjeseci kasnije, izbili su neredi na Kosovu, prva krvoproliča, ušli smo u tešku recesiju, kriza je bila, nestašice. Dakle, sve je krenulo nizbrdo. Kakva je korist bila Jugoslaviji od onog spektakularnog sprovoda? Nesvrstani su bili nekritični, prihvatili su ga idolatrijom. A zapadni saveznici, Tačerica je došla i ne znam ko sve nije bio, cijenili su ga jer su u njemu vidjeli neku korist kao opoziciju, oporbi, istočnom bloku,
koji je bio unificiran Varšavskim paktom i tako dalje. Dakle, tu je ta maliciozna, ta politika. Amerikanci su pomagali sve režime. Da, Talibani su se održali zahvaljujući Amerikancima. Da, a znamo gdje su stali. Gospodin Jareb, vi ste malo mlađi, možda se malo slabije toga sjećate, ali pa, kad vidite dobro sjećam snimaka, to ovo, da, ovaj, svi smo ga morali gledati ono, i pratiti sve što se događalo. Doduševno sam još bio u osnovnoj školi, ali nekako je to ostalo ovako dosta u sjećanju. Ali taj sprovod, dakle, to je isto održavanje toga kulta. A ovo korist ili ne korist, jedan, rekao bih po mnogo čemu sličan sprovod je bio nekoliko desetljeća prije sprovod kralja Aleksandra, isto niz državnika, u istom redu su koračali Hermann Göring i Maršal Petain, pa isto Jugoslavija nije imala nekakve koristi te 34. godine od svega toga. Dakle, to su nekakve manifestacije moći, kulta toga, ali realno šta je iza toga stalo je vrlo veliko pitanje. Vratio bi se na ovu snimku. Dakle, ona na neki način pokazuje upravo ono što sam govorio. Dakle, taj jedan aspekt kulta ličnosti, jedan kvazi religijski, veliki masovni skupovi, deliri, svi se, kao što se pogani obraćaju svojim božanstvima, prinose mu nekakve žrtve, tako ste imali u Beogradu na oltaru velikome stoji taj vođa, svi mu dolaze, prinose nekakve darove. Sve to vrlo usporedivo. Dobro, sad ćemo pogledati kako je izgledao kult ličnosti za vrijeme NDH. Pa molim, režiju prilog broj 2. Izaslanstva nam nisu dovoljno veliki njegovi dvori, prima poglavnik u Hrvatskoj sabornici i na trgu pred crkvom Svetoga Marka. Uz ovu povijesnu građevinu, koja je bila svjedokom mnogih sretnih i žalostnih dana hrvatske povijesti, odigrali su se kroz posljednje dvije brojni prizori u kojima se vidjelo kako narod voli svoga poglavnika. Gdje god se pojavi poglavnik, dočekuju ga odana i razdragana srca. Gospodine Šeparoviću, evo sad bih i vas mogao pitati kao malo čas kolegu Jareba. Bili ste tada mlad dječak kada se sve to događalo, pa prokomentirajte kako je, eto, i na temelju tih sjećanja, ali svakako i kasnijeg vašeg proučavanja, kako bi opisali taj kult ličnosti Ante Pavelića? Moram priznati da nisam živio u NDH. Živio sam na Korčuli u to vrijeme, u tom ratu. I tamo su bili Italijani, onda su došli Njemci. Vrlo kratko je došla hrvatska vlast, ali u sjeni jakog partizanskog pokreta na otoku i Dalmaciji, mobilizacija opća i tako dalje. I o kultu i saznanjima tada u odnosu na poglavnika nema baš nikakva saznanja. Kad vidim sada ovo iz ovog vašeg materijala koji je za mene svježi novi, mogu reći da je ovdje više naglasak na vojnome aspektu, a ne zaboravim, bio je rat. I to je ta situacija. Neki kažu da zapravo poglavnik nije bio pravi čovjek predestiniran za tu prvu poziciju,
i tako dalje. No, ona se dogodila kao što se dogodio ustaški pokret. Neću nikada zaboraviti našeg velikog glazbenika Matačića, koji je za vrijeme toga rata bio u uniformi, dirigirao je, to mu se silno zamjerava, dirigirao je u Hrvatskom narodnom kazalištu u vojnoj uniformi. Poslije rata jedva je spasio glavu, spasio ga je, kažu, nadzor, poslali su ga u Skoplje, prije toga je nosio klavire po Zagrebu, dakle poniženje. U Skoplju je stvorio sjajnu operu. Došao je u Zagreb natrag, pustili su ga i vani i onda je dao intervju Ninu. Nin ga je smatrao, onaj poznati beogradski Nin, smatrao za potrebno dobiti od njega intervju i dobio ga je. Pa ga je pitao, pa dobro, vi ste viđeni da dirigirate u uniformi u Hrvatskom narodnom kazalištu. To je najjača podrška režimu. Čeh kaže, pa jeste li vi bili ustaša? Ja nisam nikad bio ustaša, ali u meni se sve prelomilo kad su u Skupštini u Beogradu ubili naše vođe. Ja sam tada shvatio da mom narodu nema života u tome. Od tada sam se vratio potpuno hrvatskoj ideji i za mene je i NDH bila ostvarenje te ideje. To je stav plemenitog Matačića. Gospodin Jarep, kada bi usporedili ova dva kulta, ne znam, barem iz ovih kadrova koje smo vidjeli, dobro, ova je možda više dominantnija i ta ratna situacija nego u onom prilogu koji smo vidjeli o Titu, pa ipak kad bi usporedili, koliko je, koji je, kako bih rekao, bio prirodniji, normalniji? Možemo li tako tu gradaciju raditi? Ja, s obzirom da se bavim i razdobljem NDH, posebice promidžbom, uskoro će mi jedna monografija o medijima i promidžbi izaći, a dosta sam se bavio i tim komunističkim, socijalističkim medijima, pa sam imao prilike puno toga više vidjeti s jedne i s druge strane. Ovo su, rekao bih, dvije ne baš istovrsne slike. Dakle, i Tito imao svoje posjete raznim krajima gdje je narod tako jurio oko njega, izražavao mu oduševljenje. Isto tako je Pavelić imao slične političke skupove gdje su svi klicali njegovo ime. Tako da ima puno, puno slično. Dakle, na temelju samo ova dva kratka isječka se ne može dobiti potpuno. Vidite, ali kad se bavite s time, kad uđete više u tu problematiku, onda vidite da ima puno više sličnosti. I još kad imate uvid u razne Staljine, Hitlere, Mussolini, to vidite da je to po vrlo sličnim obrascima rađeno. Dakle, uvijek iza toga stala je nekakva režija, neko ko je brinuo na koji način će se to izvesti. Svi su oni, možemo reći, kopirali jedni druge u tim nastupima, tako da rekao bi da postoji nekakav obrazac ponašanja nastupa u javnosti. Gospodin Šeparović, budući je komunizam legalan u Hrvatskoj, kako bi izjednačili totalitarizme, je li bi trebalo, dakle, i onda ustašku ideologiju dekriminalizirati u Hrvatskoj? Ustašku ideologiju, ustaštvo treba osloboditi onog nasilnog elementa kojemu se pripisuje. Mi imamo sve razloge vratiti se istraživanju istine. Pada mi na pamet moj dragi pokojni prijatelj Darko Sagrak, koji je napisao knjigu 41-45, koja je napisao knjigu o strahotama zabluda o NDH. To je taj put. On je istraživao istinu. On je ustanovio da je Zagreb živio najnormalnim životom, da je više knjiga objavljeno tada nego cijelo vrijeme poslije rata na latinici u toj državi Jugoslaviji kako je bila. On je pokazao tu mirnodopsku sliku, tu civiliziranu, uljuđenu sliku Hrvatske koja uživa u svojoj obnovljenoj Hrvatskoj državi. Ne treba zaboraviti nikako Stepinca sa njegovim, i danas ga optužuju i ova revizija koja se priprema oko njega da bi je odgođena odluka o njegovoj kanonizaciji, između ostalog i zato jer da je podržao režim NDH. On nije, nego je dao čuvenu izjavu da bi bio ništarija kad ne bi se obradovao stvaranju, obnavljanju Hrvatske države ponovno. Tu je ta specifičnost koja je potrebna, koju je potrebno imati u vidu kad pitamo ovo
kako i gdje je i koliko je bilo toga. Često u javnim raspravama, kada se vode ovakve diskusije o novije povijesti, o ideološkim značenjima tih ideja koje su 40-ih i kasnije iza 40-ih godina upravljale ovim prostorom, mentalitetom, sviješću većine ili dijela ljudi hrvatskog naroda, isto tako, ostaje, kao da je ostao neki strah danas u ljudima. Često kada se vodi ta diskusija, pa kada imate, kada se nađe intelektualac koji će pokušati dakle, udaljiti se od nekakve službene pozicije koja to odmah stigmatizira i etiketira kao nešto civilizacijski neprihvatljivo, prvo će se onako jedno 5 minuta opravdavati, posipati pepelom, određivati kako je on protiv bilo kakvih zločina i tako dalje. Na taj način bilo se takva rasprava dovodi u jedan neravnopravni položaj. I vi ste zacijelo kao u takvim nekim raspravama se susreli sa sličnim situacijama. Kako to izgleda kada hrvatski intelektualac pokušava prići nepristrano temama iz nacionalne povijesti? Pa ako čitate mnoge radove koje su objavljeni u našim časopisima, onda vidite da mnogi ljudi s tim nemaju problema. No problem je često puta u javnosti. Ljudi ne prilaze prošloj stvarnosti kao nekakoj kompleksnoj pojavi sa puno različitih aspekata, nego prilaze sa nekakvim unaprijed utvrđenim stajalištima, ne znam, ili je sve bijelo ili je sve crno i na sličan način. Što je za povjesničara da kako neprihvatljiva stvar i jednostavno vi, ako ne znam, istražujete medije i promidžbu, sigurno da ćete doći i do ovoga, ne znam, izdavanje knjiga i novina. Također ćete se susresti sa mnogim zabranama i sličnim stvarima, ali nećete prešućivati niti jedno, niti drugo. I to bi trebalo biti, to bi trebalo biti nekakav put s kojim se pristupa svim temama, pa i temama problematici nezavisne države Hrvatske, života o njoj odnosu prema, ne znam, običnom građanstvu, prema nekakvim manjinama, prema političkim protivnicima. Dakle, o svemu treba otvoreno razgovarati na temelju dostupnih izvora. Gospodin Šeparović, dakle, ta činjenica koliko je, su teme iz vremena NDH stigmatizacija, društvena diskvalifikacija, najbolje se vidi na sljedeća dva primjera. Dakle, prije jedno 2 godine kada je tadašnji predsjednik Hrvatske Josipović bio na jednom skupu, prišao je jednoj ženi koja je nosila na glavi partizansku kapu sa zvijezdom petokrakom, on je rekao to je kapa ljubavi, to je lijepa kapa ljubavi. Prije nekoliko mjeseci kada je jedan tjednik u Hrvatskoj objavio fotografiju ministra kulture Hasanbegovića od prije 15 godina, 20 čak, 93. Jel? Tada, ne zna se, nedefinirana je kapa, ali postoji sumnja da je to možda ustaška kapa. Dakle, tu nedefiniranu kapu, zbog te nedefinirane kape na glavi, ministar Hasanbegović se morao ispričavati. Upravo ta činjenica pokazuje taj jedan neravnopravni odnos prema tim idejama i kako i zapravo zagovornik, nego one koji otvaraju raspravu tim idejama na različite načine, dovodi ih u neravnopravni položaj. Kako riješiti, kako dovesti tu jednu situaciju u jedan ravnopravni položaj? Pa tako da se trudimo oko istine. Istina je ona koja nama treba. Sada je potpuno jasno da crvena zvijezda i kapa partizanska nije znak mira i ljubavi. Ona je, i to je sada pitanje antifašizma, njegove vrijednosti, je li antifašizam neka pozitivna stvar i kod nas, kao što je bila u Francuskoj ili Engleskoj, Americi i tako dalje. Antifašizam je ovdje poprimio fašističke, totalitarne dimenzije već u samom ratu. I kako se izrazilo prema Blajburgu i dalje na križnim putovima, to je bila katastrofa. To da je Ivo Josipović u Knesetu usred parlamenta Izraela govorio, otkrio odjedanput neku zguju, zmiju, ustašku u grudima svakog Hrvata ili Hrvata uopće. To je katastrofa, to je taj, i to je prošlo, to se podržavalo, to nije naišlo na osudu i tako dalje. S druge strane, dobro ste primijetili, gospodin Hasanbegović je znanstvenik, on je doktor znanosti, on je
autor zanimljivih radova, njegova kapa na glavi je zapravo dokaz njegovog patriotizma. On tada dolazi među Kosovce ili koje postrojbe Hrvatske i stavlja si tu kapu. On nije stigao biti, mislim da nije bio u samome ratu, izravno na bojišnici, ali nalazi se tu i sada njemu tu kapu pretvaraju ustašku i po tome je postao ustaša, a onda je samo korak dalje do toga da nam kažu za Jasenovac i ne znam što sve predbacuju. Jasenovac je tipična sintagma koja se koristi da bi se optužilo, sudilo Hrvatsku zbog velikog teškog zločina. Zaboravlja se i ne priznaje se da su hrvatski znanstvenici u novije vrijeme, među njima i jedan Srbin među Hrvatima, izradili sliku Jasenovca koji je postoji prvi, drugi i treći Jasenovac. Treći je Jasenovac, onaj koji se dogodio poslije 45. Tito nikada nije otišao Jasenovac. Vjerojatno nije htio pogledati i doći na mjesto gdje zna da su izvršena i smaknuća velikog broja Hrvata. Poslije rata, u mirno doba, kad se ne ubija, kada se sudi, pa ako imaš smrtnu kaznu, izvršavaš. Ali sve to mora biti u nekom zakonitom sustavu. Hrvatska nije imala pravi zakonski sustav, nije bila pravna država, nije imala vladavinu prava, imala je pravi pravcati totalitarni sustav koji je svom žestinom se borio protiv onih koji su bili u oporbi, da, koji su mislili drugčije. Kako vi komentirate dakle, taj odnos prema dvije različite kape? Da, dakle, vratio bi se na ono što sam govorio o medijima, dakle, snazi medija i na neki način nastavku onoga što je bilo do 90. u nekim strukturama moći koje su se održale. I na takav način tome treba pristupiti. Dakle, jedini lijek protiv toga je uistinu otvaranje cijelog javnog prostora i jedna ozbiljna rasprava o svim tim stvarima. Ova Josipovićeva izjava, mislim da bi u nekim državama koje imaju takve zakone, vjerojatno spadala pod neki zakon o veleizdaji. A ovaj napad na kolegu Hasanbegovića je zapravo vrlo licemiran jer urednik tih novosti je isto 90. godina zapravo za razliku od ove kape za koju ne znamo što je na njoj je otvoreno veličao Maksa Luburića jednim novinama u Tomislavgradu. Znači njemu je oprošteno tom Ivici Đikiću, ako se ne varam, tako se zove. Znači on sad može biti urednik tjednika srpske manjine, može biti veliki antifašist. A netko koji je bio isto tako mlad ili ne znam koji je bio mlađi ili uopće nije važno, znači zbog toga što nije sad postao veliki obožavatelj druga Tita i nekih drugih ljudi, to je veliki krimen iz prošlosti. Također znamo i ko je pjevao Juru i Bobana po Australiji, pa isto može biti veliki antifašist. Dakle, pitanje tih odnosa u društvu i korištenja zapravo javnog i medijskog prostora. Kako osloboditi Hrvatsku te toljage koje razno razne antifašističke, postkomunističke udruge stranke koriste kako bi ušutkale svoju političku konkurenciju? Dakle, sve on, najjednostavnije je dakle, nekoga proglasiti ustašom ili da je pozdravio za dom spremni ili da je on poklonik Ante Pavelića, NDH i tako dalje. Kako zapravo izbjeći da se tom toljagom onemogućuje jedna ravnopravna rasprava? Je li put dekriminalizacije zapravo put kojim bi se to moglo riješiti? I da se onda zapravo i počne prava pomirba među Hrvatima. Da, sasvim sigurno dekriminalizacija je jedan od putova. Možda nije najsretniji izraz dekriminalizirati nešto. To bi značilo da to uopće nema u sebi krimena. A možda u slučaju ustaštva i totalitarizma komunističkog nisu čisti ni jedan ni drugi potpuno. Dakle, ne totalna dekriminalizacija, nego povratak istini, izjednačavanje istine, praćenje pojava kakve jesu, istraživanje. Europa koja osuđuje i fašizam i nacizam i komunizam traži od država članica da osnuju istraživačke institute, da istražuju pojave koje su se događale i da se izađe sa istinama. Sa istinom koja je jedna prava u potpunosti i tako dalje. U tom smislu mislim da je Hrvatska
u svakom pogledu u zaostatku. Mi smo, ulazeći u Evropu, potpisali član 23. Poglavlje gdje se obavezujemo i na odricanje od totalitarizma. Mi to još nismo proveli. Ta obaveza ostaje još dalje na Hrvatskoj strani. Vi ste u Hrvatskom nacionalnom etičkom sudištu otvarali pitanje trga maršala Tita u Zagrebu. To pitanje se ne otvara, taj trg i dalje nosi to ime. E sad, ako se to neće dirati, zar ne bi onda bilo za potrebe takve jedne ravnoteže korisno da se jedan trg u Zagrebu nazove trg Ante Pavelića? Recimo, Britanski trg da bude trg Ante Pavelića, pa neko ostane trg maršala Tita i tako se i napravi jedna ravnoteža. Pa, ja ne bih zagovarao takav trg, ali zagovaram, i to s puno razloga, jer je Tito svrstan među 10 kapitalnih zločinaca 20. stoljeća sa Pol Potom, Stalinom i drugima. Stalin je na 10. mjestu, ali među 10 najgorih, najtežih. Njemu nije mjesto na najljepšem trgu u Zagrebu. Hrvatsko nacionalno etičko sudište poduzima akciju u nekoliko smjerova. Prvo, hoćemo i trebamo, rekli smo, Evropa treba lustraciju. Drugo, hoćemo ukloniti simbole totalitarizma. Zabraniti ih, u buduće ukloniti ih koji već postoje, kao što je Titovo ime na obalama, ulicama, trgovima, uključivo najljepši trg u Hrvatskoj i nadaleko. U tom smislu mi nastavljamo s prijedlozima zakona, sa nacrtima zakona da se to provede. Tražimo i to da se ovu Hrvatsku državu prema ne smatra da je u temeljima njezinim zavnoh. Treba staviti da je domovinski rat u njezini, domovinski rat 1991. 1995. u temeljima ove naše države. Te promjene su nam potrebne i to zagovaramo u Hrvatskom nacionalnom etičkom sudu. Evo sad ćemo kratki blok reklama pogledati. I ne samo to. Ajde je to, ima to i u, ne znam, Lihtenštajnu, ali šta je najvažnije? Dok ja, recimo, sam u bolnici, šta oni rade? Ne sjede bez veze, nego... Mog Đuku su izliječili, a bio jadnik, nije ni lovio miševe, ni ptice, ništa nije mogao. Samo leži po cijele dane, već sam mislio, tako Đuka, ili toliko crće moje malo, vidiš ti ima i on svoju karticu, on ima, viš, pet health. Ajde, Đuka, idi sad, ulovi mi jedno 5-6 gulubova pa ćemo večerat. Evo. Optika i Poliklinika Kraljević. Najveći izbor sunčanih naočala i dioptrijskih okvira. Poliklinika za oftalmologiju. Studio za kontaktne leće. Specijalistički pregled vida. Sve na jednom mjestu. Dođite u Optiku Kraljević, Gajeva 19, Importane centar, Varšavska 1 i Trg Stjepana Konzula 4. Optika Kraljević. Kraljevski čuvar vašeg vida. Gospodin Jareb, prošli tjedan bila je utakmica u Osijeku, igrali su Hrvatska i Izrael, prijateljska. Na utakmicu su se čuli već, rekli bi, uobičajeni navijački refereni, od pozdrava za dom spremni, pjevalo se, ne znam, evo zore, evo dana ili nešto iz tog repertoara. Naravno, upravo s ovih pozicija o kojima sad razgovaramo u ovoj emisiji, s obzirom da je to nešto što se smatra zakonski ili civilizacijski neprihvatljivo, krenula je žestoka hajka i osuđivanje takvog ponašanja navijača. I to se tako ponavlja već desetljećima. Navijači pjeva jedno, njih se osuđuje. Stalno se govori da je to nekakva fašizacija, nekako ustašovanje i tako dalje, a nikako da se pronađe taj, makar jedan koji je fašista ili ustaša. Pitanje je kako to da se na hrvatskim stadionima za vrijeme nogometnih utakmica hrvatske reprezentacije nikad nije čuo poklič smrt fašizmu, i nikad se nije pjevala, recimo, pjesma Po šumama i gorama. Znači li to da djeca partizana ne vole nogomet i ne navijaju za hrvatsku reprezentaciju? Da, pa stvoreno je nekako, kako bih to, zapravo ne znam odakle bih krenuo u ovom pitanju ili odgovoru,
kod mnogih ljudi stvoreno je nekako mišljenje ili dojam da je riječ o nekom starom hrvatskom pozdravu koji samim time zaslužuje biti istican u javnosti i zapravo se nekritički kod mnogih ljudi promatra, dakle, isticanje nekakvih simbola ili takvih pozdrava. I s druge strane, tu imate jedan element nekog, što bi Dalmatinci rekli, dišpeta. Dakle, ono, ako je nešto što je zabranjenije, to mi je draže. Tako da je pitanje koliko ti koji izvikuju to ozbiljno uopće znaju što to je ili što nije i zbog čega to izvikuju. Tako da ja ne bih 2016. godine govorio da bilo koji onaj tineđer ili ko to viče da uopće zna o čemu je riječ i da on to svjesno zbog toga što je nekakav veliki fašist, ima tu jednih elemenata, ne znam, sukob navijača sa nogometnim savezom, sličnih stvari. Pa dobro, toliko su puta čuli ti pokliči, pa jer se ikad nikom ništa dogodilo? Ja ne znam da se stvorila nekakva klima u društvu, pa da je krenuo nekakav totalitarni obračun prema nekome drugačije nacije, vjere i tako dalje. Ne čuju se tu i tamo ti pozdravi. Pa meni to onako više ima elemente nekakvih, ono, šta ja znam, sentimenata bez ikakve stvarne političke težine. Pa mogu se složiti s time. Kažem, tim više što u javnosti postoje brojne priče kakav je to pozdrav, zašto se koristi. Zapravo mnogi jednostavno ne znaju što to je i zbog čega ga uopće koriste. Ali, kažem, mnogima to dobro zvuči i upravo isticanje da je to nekakav navodni stari hrvatski pozdrav kod mnogih onda stvara taj jedan tako želju da se onda s njime istupa u javnosti. Ovi drugi pozdravi kod takvih ljudi koji su nedvojbeno domoljubi, normalno ne dolaze u obzir, oni se vezu ipak u Jugoslaviju, komunizam, koji su kao kategorije za takve ljudi sami po sebi potpuno neprihvatljivi. Za dom spremni je stari hrvatski pozdrav. Ova mladost koja ga izvikuje i izgovara nad stadionima ima pravo. Oni su vidjeli ili čuli i za operu Zrinski i inače. NDH je imala za poglavnika i dom spremni. To je nešto sasvim drugo. Sad niko nigdje nije viknuo za poglavnika. Ali je naš Đorđe Šimunić, dragi prijatelj, dragi čovjek, osuđen i od naše javnosti, nekog dijela njezinog, od Zvonimira Bobana, dobrog, odličnog nogometaša, koji je puno učinio za hrvatski nogomet i ugled Hrvatske u svijetu, ali on je isto osudio Đorđa Šimunića. Đorđe mu sada odgovara uljuženo. To je tvoje mišljenje, to je njegovo mišljenje, neka ti ga, ali ne diraj moje australske Hrvate, koje on prozvao također. Drugim riječima, Đorđe Šimunić je jedna figura čovjeka koji je izrastao u stranoj sredini, gdje Hrvati dišu temeljito, duboko, osjećaju svoju domovinu koja je daleko i on je u tome odgojen. I došao je ovdje, i igrao je za Hrvatsku i ljubio je taj poziv stari i izrekao ga je onakav fini, u bijelome, čist, a onda osuđen od FIFA, gdje su prihvatili svjedočenje čovjeka koji je tvrdio da su ovdje zapravo Hrvati bili u manjini, da su Srbi, ne znam, Cigani i ko drugi dominirali, ali da je to sve protjerano. Da, moramo koristiti izraz. Nadamo se da će naš Đorđe Šimunić uspjeti pred Odborom za ljudska prava. Zašto navijači nikad ne pjevaju partizanske pjesme na utakmicama hrvatske reprezentacije? Nema tih koji bi još vjerovali tako jako da bi to bilo korisno i potrebno i primjereno ovoj našoj reprezentaciji. Ne znam kako bi drugčije se objasnilo. Ali ovo je jedan jednostavan, dobar, zdrav, za dom spremni. Nema u tome ništa loše. To je poziv kojega oni, a danas ga izgovaraju i izvikuju i u prkos zato što ih osuđuju. A time zapravo znaju da se osuđuje Hrvatsku za ustaštvo, za ustašiju, za fašizam, nažalost, što ne stoji. Da. Htjeli ste što da... Da, prvo bih rekao zašto su mnogi nakon 90. mislili da je to nekakav stari hrvatski pozdrav. Dakle, u pola stoljeća komunističke vlasti mnogo toga hrvatskoga je bilo izjednačavano sa ustaškim i samim time kriminalizirano. S druge strane, mnogi ne vide ili čine im se mala razlika između poklika u
operi Zrinski za dom ili raznih sintagmi za dom Tek živit koji umro za nju, gdje nemate to spremni. S druge strane, pozdrav za dom spremni se pojavljuje početkom 30. godina u ustaškoj organizaciji. Da li je Pavelić to uzeo negdje od prije? Za sad još niko dokazao nije da je, ali možda se nađu i takvi dokazi. Ali činjenica jest da su mnogi tijekom tog komunističkog razdoblja zbog te komunističke promidžbe ili represije, kada je sve Hrvatsko bilo proglašavano ustaškim, zapravo izgubili bilo kakvu kritičnost prema onome što je uistinu bilo prije toga ustaško i počelo se izjednačavati. Tako je taj pozdrav došao do Domovinskog rata u sasvim drugom značenju, kao jedan za mnoge stari hrvatski pozdrav, i to je vrlo jedno kompleksno pitanje. A inače, što se tiče preciznosti, u NDH se do kolovoza 42. koalicije za dom spremni, onda je donesen propisnik ustaškog pokreta koji je propisao zapravo za dom i poglavnika spremni. Gospodine Šeparović, nekakav ideal društva slobode, društva demokracije, ali i društva vladavine prava jest dakle jedna sloboda izražavanja, mišljenja, ali isto tako jednaka primjena zakona prema svakome. Ili prema svakome, ili prema nikome. Bi li onda, s obzirom da je u Hrvatskoj legalizirana jedna ideološka opcija iz tog totalitarnog razdoblja, bi li zapravo bilo najbolje onda sve legalizirati, da se uopće društvo Hrvatsko ne opterećuje nikakvim zabranama? Ja mislim da se ne smije dopustiti da se stvarno legalizira ovako shvaćeni antifašizam, to jest totalitarizam komunističkog tipa. To treba dekriminalizirati, to treba napustiti. To više ne ide, to Evropa ne da, ne preporuča, i mislim da imamo razloga da iz toga izađemo. A da li to onda znači, zato što to još u nekim glavama i u javnosti postoji, da li to treba izazvati onda reakciju na drugoj strani, pa da na drugoj strani legaliziramo ustaštvo? Ja mislim da ne treba legalizirati ustaštvo, nego ga prepustiti povijesti onako kako je bila i objasniti je kako je bila. Ustaštvo samo po sebi nije ideal. Ideal je Hrvatska, slobodna, nezavisna, demokratska. Ali ako neko vikne za dom spremni, treba li ga kažnjavati? Apsolutno ne. Apsolutno ne, jer prije svega to je vrlo topli, pravi sadržaj jednog pozdrava. A drugo, Ako neko stavi ustašku kapu na glavu, treba li ga kazniti zbog toga? E sad, ustaška kapa je nešto drugo. Ustaška kapa, jer za dom spremni nije ustaški pozdrav. On je bio dijelom korišten, kao što kolega Jarep kaže, ali on nije izvorno izašao iz samoga ustaštva. On je bio tamo uklopljen, ali onda je proširen, izmijenjen. Nama danas ne treba ustaštvo natrag, nama treba čisto hrvatstvo, istina o Hrvatskoj. Ali kako onda ujednačiti tretman? Ako, evo, sad će uskoro biti dani u Kumrovcu kada će se slaviti godišnjica Titovog rođenja, doći će tamo puno ljudi sa kapama Titovkama, sa petokrakama. To nije zabranjeno. Kako onda odgovoriti na to ako, recimo, netko na 10. travanj će staviti ustašku kapu i ne može dobiti jednaki tretman i od zakona i od nekakve društvenog stava prema tom činu? Kako to izbalansirati? Vi zdravo mislite, lijepo mislite, jer bila bi logika, ako je nešto dopušteno, da može biti i drugo. Ako jedno i drugo ima ljudski lik ili tradiciju ili je održano u jednom trenutku u prošlosti. No, mislim da mi ne trebamo revitalizirati ustaštvo. Onda dekriminalizirati. A treba ga dekriminalizirati, ali s druge strane ne možemo tolerirati ovaj ekstremni, ekscesivni pojav takozvanog antifašizma. To što je učinio Milanović sa svojom vladom, sa Lex Perković, to je sramota i katastrofa. On je i pravnik i ta vlada je u posljednji trenutak, 3 dana pre ulaska u Evropu, oni izvlače od jedan put štite najnotornijeg udbaša tajne policije, šefa u Hrvatskoj i Jugoslaviji, i Mustača, i eno ih sada, hvala Bogu, u Njemačkoj, i nadajmo se da će pravda biti izvršena.
Mislim, kod tih pozdrava, mislim da u nekom normalnom građanskom društvu takvi pozdravi uopće nisu potrebni. Oni mogu biti potrebni takav tip pozdrava eventualno u vojsci, a koliko znam u Hrvatskoj vojsci imamo pozdrav domovini i ako temeljimo Hrvatsku državu što treba promovirati na Domovinskom ratu, onda se ne treba vraćati u nikakve ali ono, druge. Ali ili, znači ili oba dva... Zabraniti ili oba dva legalizirati? Kako da riješiti? Li ćemo nešto sa zabranama postići, ne znam, ali treba utjecati da se zapravo to stavi u prošlosti i da se takve stvari jednostavno danas ne koriste. Da je to dio nekakve prošlosti o kojoj se može razgovarati ili čuti na nekom starom filmu, ali u suvremenom društvu mislim da nije potrebno. Evo sad će biti 10. travanj, bit će možda 5-6 mladića ili starih sa ustaškom kapom, završit će kod suca za prekršaj. Biće 25. svibanj u Kumrovcu, okupljalište tih jugonostalgičara, bit će i 100 tamo sa kapama titovkama. Isto bi trebali suca za prekršaj. Ali nitko neće biti odveden kod suca za prekršaj. Na 25. svibnja, na dan mladosti, kako su ga zvali, dok ovi budu pjevali po šumama i gorama u Kumrovcu lijepom, zagorskom pitomom kraju, mi ćemo usred Zagreba u jednom važnom, jakom prostoru održati javnu sjednicu, skup Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta u kojem ćemo tražiti zakonsku mogućnost uvođenja lustracije u hrvatsko društvo, jer Evropa traži, Hrvatska treba lustraciju. Čujmo naše gledatelje na telefonu. Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Zovem iz Kanade, bit ću kratak, pitanje je vrlo jednostavno. Čemu to licemjerje hrvatske intelektualne elite, ne ova koja pripada jugosferi, već ove naše takozvane desnice, primjerice? Djed gospođe predsjednice, partizan, nosio petokraku, rušio hrvatsku državu, faktički borio se za Staljinovu internacionalu u tom trenutku. On je heroj, njega preambula Ustava priznaje kao državotvorna Hrvata. S druge strane, moj djed, ustaša, pripadnik HOS-a tada, ništa manje priprosti hrvatski seljak, branio svoj dom, on je fašist, on je koljač, on je zlo, on je od tog ustava, te preambule odbačen, iako se za tu državu borio i nestao u nekoj crnoj ametini za nju. Dakle, to vam pomirba Hrvata, gospodo, nije. To su dvostruki kriteriji za koje ne znam čijoj, odnosno kojoj svrsi služe. A vidi se jasno da koriste samo Jugoslavenima, Hrvatima, sigurno ne. Gospodine, hvala vam lijepo na javljanju. Evo, dali ste odličan primjer. Evo, to je to upravo o čemu govorimo. Hoćete komentirati? Dakle, evo. I ovo što je profesor govorio, dakle, trebamo inzistirati na činjenicama istini. Dakle, to što je netko bio u partizanima ne treba biti odmah kriminaliziran ili što je netko bio na drugoj strani ne smije biti jednostavno uvjeti. Ne treba, ali jest. Da, nažalost, ali je tako, nažalost. Ali, kažem, jedini lijek je da se otvori taj javni prostor i da se stvari poslože kako to, treba. Je li to ta siva zona hrvatskog zakonskog sustava? Upravo što je ovaj gledatelj sada ispričao. Dakle, njegov djed na jednoj strani, od predsjednice na drugoj, sasvim drugačiji tretmani. Ne? Jedan je protuzakonit, drugi je evo, zakonit, da. Heroj. Nemojmo izvlačiti djedove i... Dobro, ne moramo se za konkretne osobe uopće vezati, primjer, ne? Ja bih za našu predsjednicu ipak rekao da nije ništa drugo učinila nego one dvije stvari, da je maknula iz Pantovčaka Tita i da je 5 točaka stavila kao uvjet da bi Nikolić, onaj četnik iz Beograda, došao za... Tu sad ne govorimo o predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović, nego dakle na primjeru. Pa dobro, o djedu se radi. Jedan djed partizan, drugi djed ustaša, sasvim različiti pristup prema njima dvojci. To nije pitanje Ustava zapravo, Ustav tako što niti ne kazuje, nego je pitanje te prakse. S druge strane, kada bi se potpuno prezentirala javnosti sve činjenice o tome što se događalo, ne bi bio problem i to što je neko bio partizan, konačno je predsjednik Tuđman i zbog svojih razloga bio partizanima, pa da, i stvorio hrvatsku državu. I on je bio pravi antifašista, a ovo što se danas pokušava prodati kao civilizacijsko dostignuće, onog časa kada se ispriča priča o Hudoj jami gdje se 3000 ljudi žive za zida, takav antifašizam kao civilizacijsko dostignuće pada u vodu. S druge strane, mnogi Hrvati koji su išli u partizane su i mislili da se bore za Hrvatsku državu. U nekim krajevima te Hrvatske države nije ni bilo jer su bili dio Italije. Kao u Dalmaciji. Da. Je li imamo još nekoga na telefonu? Halo? Halo, dobro večer, izvolite. Kratko samo.
Pa gledajte, ja mislim u svim razgovorima, to vidim i danas vezano uz kraj Drugog svjetskog rata, osim Blajburga i Križnog puta, zaboravljaju se Titove partizanske liste za odstrel intelektualaca, bogatijih građana i plemstva, koje je Tito počeo stvarati vrlo sistematično, i zato su i posljedice sistematične, već 1943. godine u Drvaru. Dobro, hvala vam lijepo, hvala vam lijepo na evo, vašoj podsjetniku, pa zaista te liste likvidiranih novinara samo od 360 novinara, ja mislim da je 240 bilo likvidirano. Nije bilo, mnogi su otišli u emigraciju. 50-60 je pobilo, ostalo ja mislim 10-12 novinara iz one ekipe koja je do 45. radila. To je tipični rukopis jednog totalitarnog sustava. Dakle, taj jugoslavenski komunistički sustav koji je bio u stvaranju, on u potpunosti kopira tada sovjetski sustav, dakle po staljinističkim uzorima. On priprema teren kada dođe na vlast. Dakle, tu se na te liste stavljaju ne samo stvarni protivnici, recimo pripadnici ustaškog pokreta, nego i svi mogući protivnici, a mnogi od njih su tu samo zato jer su, ne znam, bogatiji ljudi ili su ocijenjeni da bi možda mogli biti nekakva opasnost. Dakle, tu komunizam ne razmišlja previše o nekim nijansama. Dakle, najjednostavnije je nekoga ubit, uzeti mu imovinu i to je to. Na kraju smo, gospodine Šeparović, imamo još jedno 15 sekundi. Htjeli ste još nešto, rekli ste da Hrvatsko nacionalno etičko sudište priprema stav oko nominacije gospođe Vesne Pusić za tajnicu UN-a. Prevodi se našu etičku osudu gospođe Vesne Pusić za veleizdaju nacionalnih interesa i pišemo pismo Ban Ki-moonu, Vijeću sigurnosti, daćemo svim diplomatima u Zagrebu u kojima iskazujemo svoj prosvjed i izrazito negativan odnos prema mogućnosti i uopće kandidaturi Vesne Pusić da bude glavnom tajnicom Ujedinjenih naroda. To je apsolutno neprihvatljivo. Ne može ona voditi svjetsku organizaciju ako je ovdje dospjela na minus jedan podrške u stranci i ako je vodila takvu stranačku politiku da je ona bila veleizdajnička. Tu sad moramo završiti. Evo, na kraju smo emisije, imamo još jedan prilog, pa da cijelu ovu emisiju malo rasteretimo. Završit ćemo u satiričkom tonu, pa molim režiju zadnji prilog. Dakle, bio je to rasplesani Milorad Pupovac. Evo, s time ćemo završiti. Hvala vam lijepo na gostovanju. Dragi gledatelji, to je bilo sve za večeras u Markovom trgu. Ostanite uz program naše televizije. Gledajte nas, odnosno vidimo se ponovo za tjedan dana, a do tada sanjajte snove o mogućnosti, kako bih rekao, slobodne Hrvatske u kojoj neće biti zabranjeno pjevati i pozdravljati se kako tko već želi. Toliko od mene. Vidimo se za tjedan dana i doviđenja.